Spora, ali ne prekinuta agonija Slavonskog Broda i okolnih sela nastavlja se. Područje odvojeno od rata širokom rijekom ostaje omiljenom metom prekosavskog četničkog topništva te trpi nove žrtve i razaranja. Kratkotrajno prijepodnevno zatišje u Slavonskom Brodu nestalo je u snažnim eksplozijama topovskih projektila koji su oko 11 sati odjeknuli u gradu. Potom je uslijedilo višesatno izmjenjivanje kratkih stanki i topničkih plotuna, koji su ispaljivani najviše na središte grada, ali i prigradska naselja. I opet ljudske žrtve. Jedna osoba je poginula, a 3 je ranjeno. U ovom sve više razrušenom gradu, ako se preživi, živi se od eksplozije do eksplozije. Sve je podređeno planu četničkih topnika iz uporišta u Bosanskoj Posavini. Slavonski Brod je već danima sablasno pustih ulica. U nekad najprometnijim dijelovima grada sve više je stakla i ruševina. Ljudi tek nemoćno obilaze porušena mjesta. Pa ipak, koliko god se činilo da je život iz grada nestao, u bolnici liječnike i medicinsko osoblje ni najjači napadi ne mogu spriječiti u spašavanju života ranjenika koji i danas stižu iz Brodske i Bosanske Posavine. U vrijeme topničkih napada pune ruke posla imaju i vatrogasci. I danas su zapaljive fosforne granate izazvale 3 požara, koji su vrlo brzo lokalizirani. Brojni nepoznati heroji i dalje pred moćnim topništvom spašavaju grad u kojeg malobrojni dolaze, jer opasna neizvjesnost prati i najkraći boravak u Slavonskom Brodu. I na županjskom je području neprijatelj iz Brčkog i ostalih okupiranih dijelova Bosanske Posavine ponovo napadao sela u Savu. Najteže je bilo u Rajevu selu na koje je ispaljeno 15-ak topničkih granata. Oštećeno je nekoliko kuća, no povrijeđenih nije bilo. Sve češća meta agresora posljednjih su dana i polja uz granicu s Bosnom i Srbijom. No usprkos svakodnevnim projektilima, radnici Dukata iz Drenovaca započeli su sjetvu ozimog ječma, a u tijeku je vađenje šećerne repe i vršidba kukuruza. Svih 7900 hektara kojima raspolaže Dukat u ratnoj su zoni, pa iako na prvoj liniji obrane tlo se priprema za sjetvu pšenice. Kažu županjci, zadovoljni ovogodišnjim prinosima, bit će kruha na pretek. I tako se Hrvatska brani, zar ne? S druge strane Save nastavak četničkih napada. Rezultat na bojištu golemi agresorovi gubici u ljudstvu i tehnici. Poginulo oko 30-ak četnika, jednako toliko ih je ranjeno, a uništena su i 3 neprijateljska tenka. Na bosansko-brodskom ratištu agresor je pretrpio velike gubitke u uzaludnim pokušajima da tenkovsko-pješačkim napadima ugrozi linije branitelja Hrvatskog vijeća obrane Bosanske Posavine. Na području Liješća Vrela uništena su 2 tenka T-55, 1 T-84, 1 protuzrakoplovni top i kamionec 10 neprijateljskih vojnika. Branitelji 103. brigade Hrvatskog vijeća obrane kod Kostreša nakon pokušaja napada četnika s 5 tenkova i pješaštvom uništili su 1 tenk i iz stroja izbacili 8 neprijateljskih vojnika. U nemoći i bijesu agresorska artiljerija ponovo je razarala Novo Selo, Sjekovac, Kolibe i Korače. Evo vidite čim nas četnici tuku, samo je bila neispravna pa nije eksplodirala. Vratit ćemo im. Građani Bosanskog Broda imali su relativno miran dan, jer četničke granate su prelijetale grad, a nepovoljni meteo uvjeti nakratko su zadržali srpsko zrakoplovstvo u hangarima. Pojačava se srpska ofenziva na sjeveru Bosne. Borci 108. Brčanske brigade vode žestoke okršaje sa srpskom vojskom kod mjesta Dizdaruše, općine Brčko. Tenkovski i minobacački udar na položaje branitelja na Cariku ne donosi pomicanje linije sukoba, ali teško stradavaju civili, uglavnom prognanici koji borave na slobodnom brčanskom području. Prebjeglo je nekoliko Srba iz okupiranih Bosanskog Rahova, Glamoča i Mrkonjić grada, a njihove priče govore o velikim otporima novačenju na tom području i nezadovoljstvu uzrokovanim uglavnom velikim gubicima na bojištima oko Jajica. Prema njihovu priznanju tamo je poginulo oko 700 srpskih vojnika. Nova razaranja trpi sarajevsko naselje Stup. Nekoliko projektila palo je na Papalice i rubne dijelove staroga grada. Katolička crkva Sveti Josip na Mariji dvoru pogođena je sa 2 projektila, a u predvečernjim satima sa Brusa i Borija nekoliko teških projektila upućeno je na sam centar Sarajeva. Zbog nedostatka nafte za rad agregata, državna bolnica u Sarajevu danas je najavila prekid prihvata novih bolesnika, a i bolnica Koševo će prema saznanjima iz uprave samo do večeras imati struju iz agregata.
U vezi s nekim glasinama koje kruže Sarajevom oglasila se Vrhovna komanda Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zapovjedništvo vojske kaže kako su glasine po kojima su četnici zauzeli lijevu obalu rijeke Miljacke, kako se branitelji Otesa i Stupa predaju i druge, proizvod pojedinaca i službi kojima uspjesi branitelja ne odgovaraju. Riječ je o podvalama jer obrana je učvršćena i nitko ne treba sumnjati u konačnu pobjedu Oružanih snaga BiH, stoji u priopćenju. U Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda u tijeku su neformalne konzultacije o projektu rezolucije kojom se predviđa uspostavljanje zone zabrane letenja iznad Bosne i Hercegovine. Samo je vojni poraz Srbije u stanju okončati rat na Balkanu, ocjenjuje predsjednik Hrvatskog sabora Stipe Mesić u razgovoru za njemačku agenciju DPA. Međunarodna je zajednica do sad uvijek zapostavljala protivnike Srbije, upozoravajući je Mesić i upitao: ako je svijet mogao postaviti ultimatum Iraku, zašto ne bi i Srbiji? Prema Mesićevim riječima, sad je nužan ili ultimatum Beogradu ili ukidanje embarga na isporuke oružja Hrvatskoj i Bosni. Planove Ujedinjenih naroda o oružanoj zaštiti humanitarnih konvoja za Bosnu Mesić je ocijenio kao početak vojne intervencije i rekao: svijet je žrtvi Bosni vezao ruke, stoga je sad moralno obvezan uputiti Srbiju u njezine granice. What we have not done so far in Bosnia is to intervene militarily with ground troops trying to deal with the situation, which in my view, and I think in the view of many military experts, is simply not amenable to a solution through the intervention by military forces in that way. We have intervened militarily in Bosnia in the sense of using military capabilities to deliver humanitarian supplies into Croatia, into Sarajevo from Croatia, from Zagreb. That airlift, unfortunately, is interrupted today, but it looks as though by the end of this week we may be able to resume that humanitarian airlift. Airlift is there to get food under very difficult circumstances and medicine under difficult circumstances to people who need it. We'd like to restart it as soon as is possible. Obviously, that depends on the security situation. Various people out on the ground that have been working on that. We're in touch with Mrs. Agata, Cyrus Vance, and the Lord Owen and others who've been there, as well as the other allies who fly to see how soon we can restart. So I don't think that I could say that any given moment is auspicious in terms of doing it, but as soon as it's possible, we'd like to do it. The no-fly zone is still being discussed among among allies. There's been no decision on a no-fly zone. It's not by any means an abandoned issue, though it's still under discussion. But I doubt that it would be resolved before the flights are resumed. Šesto tisuća što domaćih prognanika, što izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, Hrvatsku državu i njene porezne obveznike stoji $71 milijun mjesečno. Mnoge delegacije koje dolaze dođu, vide, odu i pošalju ponešto hrane, odjeće i lijekova. Ostatak tereta pada na Hrvatsku. Da nije izbjeglica iz BiH, očito bi bilo lakše. Međutim, među one koji dolaze, ali donose konkretnu pomoć, spada i Islamska humanitarna organizacija IGASA. Uz nedavno dogovoreno financiranje izbjegličkog centra u Gašincima, danas su predstavnik Ureda za izbjeglice Adalbert Rebić i predsjednik IGASE Abdullah Al-Abdan potpisali ugovor o financiranju prehrane za 90.000 izbjeglica iz BiH koji obitavaju na zagrebačkom području. Riječ je o mjesečnom iznosu od oko $6 milijuna, čime se bitno smanjuju dosadašnji troškovi zbrinjavanja izbjeglica iz susjedne države. Važnost ugovora je u tome što financiranje nije vremenski ograničeno i na duže vrijeme smanjuje opterećenja državnog proračuna. IGASA je ovim potezom održala lekciju svima onima koji izražavaju divljenje naporima Hrvatske, ali i ostaju samo na tome. Iz Bosanske Posavine loše vijesti. Prije nekoliko sati pao je Bosanski Brod. Postrojbe Hrvatskog vijeća obrane napustile su posljednje linije obrane, a prije toga je evakuirano civilno stanovništvo. Agresorska vojska Bosanski Brod bjesomučno ruši i pali.
U priopćenju zapovjedništva Hrvatskog vijeća obrane Bosanske Posavine se kaže da je nakon tromjesečne bjesomučne ofenzive srbočetničke armade s maksimalnom logističkom podrškom Srbije i takozvane SR Jugoslavije utorak u kasnim večernjim satima slomljen otpor branitelja Bosanskog Broda. Postrojbe Hrvatskog vijeća obrane bez većih gubitaka nakon što je evakuirano civilno stanovništvo napustile su posljednje linije obrane i izvukle se na teritorij Republike Hrvatske. Odmah po ulasku u Bosanski Brod, srbočetnička razularena vojska počela je s pljačkanjem, paljenjem i miniranjem svih vitalnih objekata. U plamenu su rafinerija nafte, pošta, stambeni blokovi, dok se obiteljske kuće Hrvata i muslimana pljačkaju i ruše. Okupacija Bosanskog Broda pirova je pobjeda srbočetničke soldateske, jer je plaćena najvećom cijenom. 8.000 agresorskih vojnika je ubijeno, uništeno je 160 tenkova, 30 oklopnih transportera, više od 3.000 topova, haubica i minobacača, te srušen 21 zrakoplov. Izgubljena bitka za Bosanski Brod, iako teška za Hrvatsko vijeće obrane Bosanske Posavine, sasvim sigurno ne znači izgubljen rat za samostalnu suverenu državu Herceg Bosnu, ističe se u priopćenju zapovjedništva Hrvatskog vijeća obrane Bosanske Posavine. Srbi iz okupiranih dijelova Bosanske Posavine od jutros ne prestaju s topničkim napadima na Slavonski Brod. Ana Vonić. Od jučer ujutro gotovo da ne prestaju topnički napadi na Slavonski Brod. To je i razdoblje kad ovaj grad zajedno s Bosanskim Brodom proživljava najteže ratne dane. Sve raspoloživo topništvo četnici koriste da bi razorili, zapalili i uništili. Više od 120 granata tijekom dana palo je na Slavonski Brod iz sela u Savu. Četnici su po selima pucali i pješačkim naoružanjem. Jedna žena je poginula. Budući da su četnici nadomak Save i doslovce razaraju Bosanski Brod, operativna grupa izvršnog vijeća Slavonski Brod donijela je nekoliko odluka u cilju zaštite pučanstva. Prije svega zabranjuje se rad svih lokala do daljnjega, uvodi se policijski sat od 20 sati do 05, zapovjeda se svim predsjednicima kućnih savjeta ili osobama koje ih zamjenjuju da zaključavaju ulaze svojih zgrada. Zatim se nalaže svim izbjeglim osobama sa područja Bosanske Posavine da se jave u stožer civilne zaštite radi evidencije i radi daljnjeg upućivanja na jedan organizirani i kvalitetni smještaj da ne budu po ulicama. Nadalje se nalaže svim građanima općine Slavonski Brod da se drže uputa opće opasnosti radi svoje vlastite sigurnosti, da ne nasjedaju dezinformacijama jer je neprijatelj pojačao jedan psihološki rat. Ujedno je uveden, iako smo mi već godinu dana zapravo u mraku, uveden je prvi stupanj zamračenja u svim stambenim i poslovnim objektima. Također je naloženo nadležnim sekretarijatima izvršnog vijeća Skupštine općine da se uvede borbena gotovost svih javnih poduzeća radi otklanjanja eventualnih šteta i svega onoga što je proizišlo od toliko jednog naroda koji je na ovom području, a osim toga i zbog opasnosti da neprijatelj ne pojača svoje djelovanje na područje naše općine. Iako će neprijatelj vjerojatno i dalje silovito napadati, ne postoji opasnost od njihova prodora u Slavonski Brod. Županja ponovo stradava. Za iznenadog prijepodnevnog topničkog napada iz prekosavskih četničkih uporišta ispaljeno je 10 granata na grad i još toliko na obližnje Bošnjake. Nekoliko je kuća oštećeno, a jedna je žena povrijeđena. Županjci se, čini se, na vrijeme sklanjaju od ubojitih projektila. Za ovdašnju ratnu bolnicu bio je to jedan od rutinskih dana. Trenutno, koliko znamo, jedina isključivo ratna bolnica u Hrvatskoj stvorena je još prije nego što je agresija na Županju počela. Do sada je primila više od 3.500 pacijenata. Kako se je ratni užas širio po Posavini, 10 ovdašnjih liječnika i 20 sestara pružaju pomoći ranjenicima iz Bosne. Iako u skučenom i nenamjenskom prostoru, samo zadnjih mjeseci spasili su nekoliko stotina života. Za težih ratnih dana dogodi se da u samo sat vremena prime i 20 ranjenika, a bolnica je tako reći nastala ni iz čega. Liječnici iz Županjskog doma zdravlja osobnim poznanstvima skupili su najveći dio opreme, pomogla je i županjska privreda. Rade i ne traže mnogo. Nedostaje im respirator i još nekoliko liječnika koji bi obavljali ambulantni posao. Vojni letovi srpskih zrakoplova nad Bosnom i Hercegovinom odmah će prestati. Tako barem tvrde predstavnici Srba u toj državi. Srpska strana prihvaća zabranu vojnih letova kao privremenu mjeru pod uvjetom da, citat, druga strana takvo stanje ne upotrijebi za poduzimanje ofenzivnih akcija i na taj način stekne vojnu prednost. Kraj citata.
Srpsko je topništvo i popodne žestoko bombardiralo Novo Sarajevo, dijelove općine Stari grad i naselja Alipašino i Vojničko polje, Dobrinju, Otestu, Paziće, Bare i Kobilju glavu. Sarajevski centar sigurnosti nema dojava o žrtvama. Tenkovima i minobacačima ukopanim na Vracama i Grbavici uz jaku potporu protuzrakoplovnih topova i strojnica te pješačkog oružja, srpske su postrojbe popodne snažno napadale novosarajevsko naselje Hrasno, trg Pere Kosorića i zgrade od Socijalnog do Čengić-vile. Isti izvor javlja da su zapaljene mnoge građevine u tom dijelu Sarajeva, koji je pod paljbom još od jutra. Predsjednici Tuđman i Izetbegović razgovarali su u Zagrebu o daljnjoj koordinaciji zajedničkih akcija sukladno dodatku sporazuma o prijateljstvu i suradnji potpisanom u Njujorku, kao i o problemu bosansko-hercegovačkih izbjeglica smještenih na području Hrvatske. Predsjednik Izetbegović istaknuo je zahtjev hrvatskim vlastima da vraćaju vojne obveznike iz BiH koji se nalaze u Hrvatskoj. Imajući u vidu cjelokupno stanje na području ex-Jugoslavije, a prije svega u Bosni i Hercegovini, te nemogućnost da se ono brzo riješi, iz Visokog komesarijata Ujedinjenih naroda za izbjeglice u Ženevi upućeno je svijetu još jedno dramatično upozorenje. Iako je obnovljen zračni most, a i kopneni koridori, u Bosnu i Hercegovinu stiže samo 1/3 potrebne hrane. Nije u pitanju hrana, nje ima, već mogućnosti da se ona isporuči. Od 6.000 tona hrane, koliko je tjedno potrebno, doprema se nešto manje od 2.000. Stoga ljudi koji rade na pomoći nisu u mogućnosti ni početi programe priprema za zimu. Ako toga ne bude, koliko će ljudi umrijeti, teško je procijeniti. Brojka Visokog komesarijata doseže 400.000. U spašavanje ljudi krenuo je ponovno posebni izvjestitelj Ujedinjenih naroda Tadeusz Mazowiecki. Prije nego što stigne u Bosnu i Hercegovinu, Mazowiecki će razgovarati u Briselu i Ženevi. U pitanju je otvaranje zarobljeničkih logora u kojima su zatvorenici uz sve izravno ugroženi i glađu i hladnoćom. Mazowiecki se nada da će ovog puta moći ući u sve logore. Prilikom njegova prvog posjeta neki srpski čuvari nisu mu dopustili prolaz u logoraški krug. Sve veći broj izvještaja o zločinima počinjenim u Bosni i Hercegovini naveli su i Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda da predloži svojim članovima osnivanje prve komisije za ratne zločine u bivšoj Jugoslaviji. Kako gotovo permanentno zasjeda, najavljuje se da će ovog tjedna na dnevnom redu Vijeća sigurnosti biti rezolucija kojom bi se omogućilo da vojnici Ujedinjenih naroda nadziru poluotok Prevlaku i povlačenje teškog naoružanja s okolnih područja u Hrvatskoj i Crnoj Gori. Što se tiče zabrane letova borbenih aviona iznad Bosne i Hercegovine, prema nekim najavama rasprava bi trebala početi sutra. Toj ideji jučer su ponovno dali podršku i ministri Europske zajednice. Na londonskoj konferenciji najavljena pooštrena kontrola granica sa Srbijom zbog primjene embarga dobiva konkretne oblike. Sjedinjene države objavile su svoje sudjelovanje u tim inspekcijskim ekipama. Sveukupno 27 inspektora sudjelovat će u nadgledanju primjene sankcija protiv Srbije. Inače, Američki kongres donio je zakon o pomoći inozemstvu koji sada treba potpisati predsjednik George Bush, a unutar kojeg su namijenjena sredstva prije svega pomoći izbjeglicama u bivšoj Jugoslaviji vrijednosti $35 milijuna, te $20 milijuna za Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Kosovo za gorivo i hranu. Također je odobreno $50 milijuna vojne pomoći Bosni i Hercegovini, ako naravno Ujedinjeni narodi odluče ukinuti embargo na prodaju oružja toj republici bivše Jugoslavije. Od američkog predsjednika očekuje se i mišljenje o zakonskom prijedlogu o uskraćivanju Saveznoj Republici Jugoslaviji statusa najpovlaštenije nacije u trgovini sa Sjedinjenim državama. Prema prijedlogu, Beograd bi se ponovno morao kandidirati za taj status ako prestane agresija Srbije i Crne Gore, ako potpiše sporazum o poštivanju granica sa susjednim državama, te prestane podržavati srpske snage u Bosni i Hercegovini. Poslije zagrebačkog susreta s predsjednikom Tuđmanom, predsjednik BiH predsjedništva Alija Izetbegović doputovao je u Split i izjavio da je tu u privatnom posjetu, odakle će nastaviti put u Hercegovinu. Neslužbeno se saznaje da će se Izetbegović sutra sastati s čelnicima Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Imamo izvještaj i iz Hercegovine, Marinko Čavar. Obilna kiša koja pada na cijelom području Herceg-Bosne dijelom je utjecala i na znatno manji intenzitet bojevih okršaja od Jajca do Ravnoga. U četničkim redovima, kako je istaknuto na današnjoj tiskovnoj konferenciji Odjela obrane Hrvatske zajednice Herceg-Bosna, iz dana u dan sve veća je pomutnja. Dobrovoljaca za prve borbene linije ima sve manje, a dezertera sve više.
Sve su glasniji signali i poruke pojedinih utjecajnijih Srba iz Bosne i Hercegovine za kontakte s predstavnicima HVO-a. Međutim, zločini i zlodjela četnika i dalje izazivaju zgražanja. Na području općine Kotor Varoš provodi se pravi genocid prije svega prema muslimanima, ali i prema Hrvatima. Predvjezi koji su se uspjeli izvući iz četničkog okruženja i koji su prešli i donijeli informacije postrojbama Hrvatskog vijeća obrane govore da je tamo likvidirano oko 3000 nedužnih pripadnika nesrpskog naroda na području općine Kotor Varoš. Žiteljima Kotor Varoši nužna je svaka pomoć, istakao je Božo Rajić, a u sličnoj situaciji nalaze se i muslimani iz Sanskog mosta. Inače, uoči sutrašnje sjednice Hrvatskog vijeća obrane danas je naša kamera zabilježila i znatiželju koja vlada za novu odoru policije Hrvatske zajednice Herceg Bosna. Dugo čekan, ali je Izetbegović konačno je i dočekan u Mostaru. Prigodno odjevenu u maskirnu uniformu prošetao je Mostarskim parkom smrti, porušenim ali oslobođenim Mostarom. Legitimno je sve što je HVO stvorio, rekao je Izetbegović u susretu s čelnim ljudima HVO Herceg Bosne, ali ako to ne ugrožava državnost. Bitka za Sarajevo i Bosnu vodila se i ovog četvrtka. Branitelji onog što je ostalo u Bosanskoj Posavini presjekli su ipak jednu od važnih cesta u okolici Brčkog, ali po teškim su udarima Gradačac, Maglaj i Jajce. Zamišljeni Izetbegović u Mostaru rekao je, onaj tko nađe rješenje za Bosnu zaslužuje Nobelovu nagradu. Vijeće sigurnosti UN-a donijelo je rezoluciju o zabrani vojnih letova nad BiH. Svijet rezoluciju komentira kao još jednu bezzubu prijetnju Srbiji. Vojne se stvari u Bosni ipak ponešto mijenjaju. Poštivanjem te rezolucije zrakoplovstvo se više ne bi smjelo pojavljivati, to znači da će branitelji u sjevernoj Bosni imati daleko povoljnije uslove da direktno svojim rezultatima rješavaju vojna pitanja u međusobnom sukobu. Pad Bosanskog Broda, vojno-strateški događaj tjedna u Bosni i Hercegovini, ostao je bez ijedne službene izjave ili komentara. Utorak, na dan ulaska srpskih postrojbi u grad, izdano je samo kratko priopćenje zapovjedništva Hrvatskog vijeća obrane Bosanske Posavine, u kojem se kaže kako je poslije višemjesečnih žestokih borbi slomljen otpor branitelja koji su se bez većih gubitaka povukli preko Save u Hrvatsku. S druge pak, srpske strane, bez jedne dosada pobjedničke izjave, čak ni jedne jedine slike Bosanskog Broda poslije srbijanskog zauzimanja. Što se to događalo u obrambenim linijama HVO-a nekoliko dana prije povlačenja? Pitanje je na koje jednostavno dosada nema odgovora. Jedini komentar o padu Bosanskog Broda izgovorio je slovenski vojni analitičar Teodor Geršak. To je pričakovati potem zavzetjo in padu Bosanskega Broda, da bo prišlo do drastičnega etnika čiščenja, se pravi pregona celotnega muslimanskega in pa hrvaškega prebivalstva za tega prostora. Tu več ne bo mešanih vasi, niti drugih nacionalnosti razen Srbov. Jedini do sada izvještaj iz Bosanskog Broda bio je izvještaj novinara Skaja Dan Damona. Civilians caught up in the fighting cowered in shelters. They've had to face this war for more than a year. The loss of Bosanski Brod is a serious blow to the Bosnian presidency, which really now only controls the center of Sarajevo. There are other parts of Bosnia which the Serbs don't hold either, but those places are cut off and threatened by Serbian firepower. Kišovitog utorka 6. listopada nekoliko tisuća civila iz Bosanskog Broda i okolnih sela prešlo je Savu i spas našlo u Hrvatskoj. Iza njih ostao je grad u plamenu, prognanički zavežljaj i Bosna u srcu. Dok Alija Izetbegović pregovara u Ženevi, iz Bosne i Hercegovine stiže vijest: izvršen vojni puč. Namjera je izazvati sukob muslimana s Hrvatskim vijećem obrane te BiH preusmjeriti u neku novu Jugoslaviju. Rezultat: žestoki napadi muslimanskih jedinica na pripadnike HVO-a u Novom Travniku. U Bosanskoj Posavini 106. brigada HVO-a napreduje, oslobađa Vidovice. Za žup. Na konferenciji za novinstvo HVO Hrvatske zajednice Herceg Bosna saznaje se: u Novom Travniku još uvijek žestoki napadi muslimanskih snaga na pripadnike HVO-a. U Vitezu stanje se smiruje, a srpska vojska tuče Jajce i okolicu. U Sarajevu Sefer Halilović izdao naredbu o prekidu vatre između jedinica oružanih snaga BiH. HVO dio armije BiH, a neprijatelj isti. Detonacije projektila i dalje odjekuju Sarajevom. Zračna luka je zatvorena. Sjedište UNPROFOR-a zbog sigurnosti moglo bi se preseliti izvan Sarajeva. U Bosni se i ovog petka ratovalo, ali i pregovaralo. U Sarajevu sastali su se zapovjednici HVO-a, armije Bosne i Hercegovine i Karadžićeve vojske. Prvi put uspjeli su razgovarati bez oružja. To je vrlo pozitivno.
I dok svijet objavljuje dokaze o srpskim zločinima, srpski socijalisti održali su svoj kongres, tek da se ponovi zna ko sve ne voli Jovića i drugove. Dva dana pregovora u Ženevi nisu dali spektakularne rezultate, ali nisu ni razočarali. Između Beograda, to jest Nove Jugoslavije i Sarajeva, uspostavljene su prve službene linije od kad traje ova ratna tragedija, što nije zanemarivo i pored toga što zajednička izjava ne obvezuje na velika djela. Na drugoj vrućoj liniji Beograd-Zagreb nije ponovljen pregovarački uspjeh iz prvog susreta kad su predsjednici Tuđman i Ćosić postigli sporazum o Prevlaci i otvorili proces normalizacije odnosa. Sada nisu ponovili brzi ritam. Neizvjesnost je bila hoće li i može li predsjednik Jugoslavije priznati svoje susjede uz takvo protivljenje Slobodana Miloševića. U pregovorima s Izetbegovićem Ćosić je već bio prešao kritičnu crtu da će njegova država priznati Bosnu i Hercegovinu, ali se brzo povukao. Strah od nekad jakog čovjeka Srbije, on ga predstavlja kao opasnost od građanskog rata, bio je prisutan za ženevskim stolom. Povlačići se nazad tamo gdje je najbitnije, Ćosić je potvrdio da ima mali manevarski prostor. On ima državu relativno veliku, ali nema vlast. Ima podršku Vensa i Ovna, dakle Ujedinjenih naroda i Europske zajednice, ali još nema političke snage da se nametne kao gazda u vlastitoj kući. Zato za svijet priznaje Bosnu, a pred vlastitom javnošću još odgađa priznanje. S Izetbegovićem je drugčije, u stvari teže. Ima još manju državu, nema veću vlast, a uživa znatno slabiju podršku. Ipak njih su dvojica probila led i njihovim putem vojni stručnjaci kreću u demilitarizaciju Sarajeva. Ženeva ipak nije bila uzaludna. Iznad svega sadašnji su pregovori otkrili, u stvari potvrdili, da među pregovaračima postoji jedna bitna razlika koja utječe na ritam pa ishod pregovora. Samo je Tuđman gospodar situacije u vlastitoj zemlji, samo on ima slobodne ruke i samo on može provesti ono što potpiše. Zato se pregovara tako naporno i neizvjesno, ali ne i uzaludno kao u Hagu i Briselu.
dogoditi. Dok branitelji Maglaja, Jajca, Bihaća i Sarajeva vode pješačke borbe s četnicima, Alija Izetbegović izjavljuje kako će možda morati prihvatiti etničku podjelu BiH zbog vojnog i političkog pritiska hrvatskih snaga. Što o tome misli Mate Boban? Mi jednostavno ne tražimo nikakvu etničku podjelu Bosne i Hercegovine. Mi hoćemo Bosnu i Hercegovinu, do sad nekoliko puta kazano, kao nezavisnu državu u postojećim granicama, a unutar hrvatski narod da ima pravo na sebe u kulturnom, gospodarskom, političkom, svakom drugom smislu, da bude narod sa svim onim uresima suverenosti koji svaki narod ima. U BiH ništa novo. Premda će Jajce za nekoliko dana biti okupirano, stižu vijesti o uspjesima branitelja koji su ubili više od 300 četnika. U Sarajevu opet pokolji, a u Posavini optimizam u postrojbama HVO-a. Bolje da što prije odu odavde, mislim nema šta tražiti na ovom teritoriju. Krenuši stopama svog ministra Silajđića, Izetbegovića više uopće nema u Sarajevu, ali ga ima u islamskim zemljama. Dok Vensi Oven najavljuju muslimanima najskloniji ustav BiH, Izetbegović traži pomoć u Arapskim Emiratima. Amerikanci pak Bosni najavljuju $6 milijuna i as an additional response to the plight of Bosnians being released from the detention camps, 1,000 Bosnians will be admitted to the United States. Obrana Jajca tog je dana brojala posljednje sate pred povlačenje i ulazak okupatora u srce Avnojevske Jugoslavije. Nova mala Jugoslavija, tako su neki okarakterizirali nacrt Ustava Bosne i Hercegovine iz radionice Vance Oven. U vezi s tim nacrtom skeptični su svi osim muslimanskih političara. U prijestolnici one takozvane SR Jugoslavije, Vance i Oven počeli svoju blic balkansku turneju. S Miloševićem je išlo teško, a s Ćosićem zaista lako. Među nama nije bilo bitnih razlika. Kasno navečer tog dana i službeno smo obavješteni da je toga jutra između 6 i 7 sati Jajce okupirano. Grad nije izdržao 5-mjesečnu opsadu. Kaže se u izvješću presa HVO-a Jajce, a kao jedan od glavnih uzroka spominje se sukob Hrvata i muslimana u Srednjoj Bosni, zbog čega je logistička podrška zakasnila. Prije Jajca dogodila nam se još jedna neugodna vijest, točnije pismo. Napisao ga je i potpisao Alija Izetbegović, koji je toga dana bio daleko od Jajca, čak u Iranu. Ne spominjući nijednom riječu 500.000 izbjeglica u Hrvatskoj, Izetbegović optužuje HVO, hrvatske medije i Hrvatsku. Takvo se pismo od navodnog saveznika zaista nije očekivalo. Prije nego što se sastao s Ovenom i Vensom, predsjednik Hrvatske odaslao je pismo Izetbegoviću. Pozivajući ga na poštivanje načela iz prijašnjih dogovora, hrvatski predsjednik upozorava svog BiH kolegu da ne pribjegava lako uočljivim trikovima. Iz Jajačke bolnice izvučeni ranjeni branitelji tog gradića. Sanitetski stožer HVO-a spasio je neke mudžahedine koji su prošlog tjedna sudjelovali u napadu na postrojbe HVO-a. Čelnici HVO-a Herceg Bosne ogorčeni su zbog pada Jajca. Jajce ne bi palo da su pojedine muslimanske snage propustile pomoć u ljudima, oružju i lijekovima. Veliku optužbu ispisujemo na scenariste takvog događanja. Toga dana Izetbegović u Teheranu razgovara s Rafsanđanijem. Predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović uputio je predsjedniku Tudžmanu pismo u kojem iznosi svoje viđenje izuzetno osjetljivih muslimansko-hrvatskih odnosa. Objavila ga je bosansko-hercegovačka press-služba u Beču, a mi ga prenosimo u cijelosti. Gospodine predsjedniče, posljednji događaji u Bosni i Hercegovini nalažu mi da vam se obratim ovim pismom. Jedinice Hrvatskog vijeća obrane planirano su izazvale sukobe u Novom Travniku, Vitezu i Prozoru. U sukobima je bilo žrtava i razaranja. Zatvoreni su svi putovi kroz zapadnu Hercegovinu, čak i za humanitarnu pomoć. Istodobno u hrvatskim medijima vodi se propagandni rat protiv Bosne i Hercegovine i njene legalne vlasti. Izmišljaju se, a zatim uporno ponavljaju vijesti o tobožnjem državnom udaru u BiH, spekulira o promjenama na vlasti i uporno ignorira borba koju armija BiH u krajnje neravnopravnim uvjetima vodi protiv četnika. Naš narod, koji od četnika pretrpio teške fizičke udarce, želi se sada i moralno dotući i ostaviti bez nade. Ovaj drugi dio posla čini se da su na sebe uzela hrvatska sredstva informiranja. Istina je, kao što znate, da nikakva državnog udara u Sarajevu nije bilo. Također je istina, i to cijeli svijet, osim HTV-a, zna da se armija BiH hrabro bori u Goraždu, Sarajevu, Konjicu, Jajcu, Gradačcu, Žepi, Maglaju, Višegradu, Brčkom i na drugim mjestima. Zašto se sve ovo ignorira i sije beznađe? Istina je jednako tako da su tenkovi pucali na Prozor i ušli u taj grad, a to nisu bili tenkovi vojske BiH. Naša vojna oprema, presudna za otpor četničkoj najezdi u BiH, zaustavljena je u Zagrebu i Grudama. Posljedice su očigledne. U Ženevi se pregovara o budućem uređenju Bosne i Hercegovine. Istodobno se silom provodi politika svršenog čina, čime se pregovori u Londonu i Ženevi obezvređuju te čine bespredmetni.
HVO je prešao granicu legitimne obrane od četnika i pristupio sustavnom rasturanju legalne civilne vlasti i uspostavljanju paradržavnih institucija. U cjelini gledano stječe se nepopitan dojam da se želi iskoristiti teška situacija Bosne i Hercegovine, možda najteža u njenoj historiji, kako bi joj se nametnulo rješenje suprotno volji većine njezinih građana. Tko bi među razložnim ljudima u našoj i svjetskoj javnosti mogao povjerovati u priče da smo mi, dok vodimo teške borbe protiv četnika, otvorili i frontu protiv HVO-a? Ne nalikuje li ovo prije na onu četničku priču o tome da mi sami sebe bombardiramo u Sarajevu? Bosna i Hercegovina nikada neće prihvatiti podjelu na isključivo etničkoj osnovi i neće prihvatiti nikakvo rješenje nametnuto silom. Za svoj otpor ona ima dovoljno snaga i dovoljno prijatelja u svijetu. Među ove prijatelje Bosna i Hercegovina je prije svega ubrajala Hrvatsku i hrvatski narod. Ona će unatoč svemu nastaviti vjerovati u to prijateljstvo i u skladu s tim se ponašati. Molim vas, gospodine predsjedniče, da upotrijebite vaš nesumnjiv utjecaj, da se uklone smetnje na tom putu, kako bi se naši odnosi razvijali u skladu s ugovorom o prijateljstvu i suradnji između naših dviju zemalja. Na odlasku iz Dubrovnika predsjednik Tuđman je reagirao na ovo pismo. A ovdje čuo sam da je gospodin Izetbegović dao izjavu i da mi je uputio pismo koje još nisam vidio, koje su već objavile neke svjetske agencije. I moram priznati da sam iznenađen, ali da to dolazi i na toj istoj crti neprestanog izazivanja, zapravo nerazumijevanja i nesporazuma između gospodina Izetbegovića i predstavnika hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Naime, pa ne samo Hrvatskoj, čitavom svijetu je poznato da se Hrvatska zajednica Herceg Bosna samo organizirala za obranu i da je uz pomoć Hrvatske uspjela da obrani hrvatska područja tamo, a da je samim time obranila i Bosnu i Hercegovinu da ne potpadne pod Veliku Srbinu i tu neku njihovu treću Jugoslaviju. I da je istom taj otpor hrvatskog naroda, žrtve koje je podnio, organiziranje vojnih snaga Hrvatskog vijeća obrane i vlasti na tom području, da je to omogućilo i ovdje na jugu Bosne i Hercegovine, u zapadnoj Bosni i u Hercegovini, kao i u Bosanskoj Posavini, da je to omogućilo ne samo uspješnu obranu, nego na svoj način i stvorilo uvjete da se i muslimanski dio Bosne i Hercegovine uključi u obranu, da se povedu razgovori. I prema tome, zašto onda prebacivati krivicu i zašto pozivati mene da učinim kraj njihovim nesporazumima? Ja sam osobno gospodinu Izetbegoviću kazao, izvolite se vi dogovoriti sa predstavnicima hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini o međusobnim odnosima, u otporu agresoru i o budućem uređenju Bosne i Hercegovine. Na kraju, vodite računa o tome, govorio sam Izetbegoviću i njegovim predstavnicima, da je Hrvatska priznala Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska je odredila svog ambasadora u Bosni i Hercegovini, ali Hrvatska je primila i oko 500 milijuna izbjeglica iz Bosne i Hercegovine. Šta smo mogli više učiniti? Ali razumije se, rekao sam, mi nećemo moći dopustiti da vi znači koristite Hrvatsku za svu moguću pomoć Bosni i Hercegovinu, za organiziranje i svoje muslimanske djelatnosti u svakom pogledu, a da dolazite u sukob sa hrvatskim borcima, sa snagama Hrvatskog vijeća obrane. Prema tome, uskladite svoju djelatnost agresoru, sporazumite se, jer inače ukoliko to ne bude, pa mi nećemo moći dopuštati da vam mi pružamo pomoć, a da se vi muslimanske snage stupe u borbu protiv hrvatskih snaga na tlu Bosne i Hercegovine. Tako da me ta izjava gospodina Izetbegovića jako začuđuje. Doduše nisam je još imao prilike pročitati jer navodno je uputio i meni pismo, nego čujem šta su prenijele druge agencije i dobio sam izvješće iz svog ureda od toga. Smatram da je krajnje vrijeme da se muslimanski političari otrijezne u svojim shvaćanjima za stvaranje nekakve građanske Bosne i Hercegovine, da shvate situaciju da su hrvatska područja obranjena
vlastitim snagama organiziranja hrvatskog puka, hrvatskog naroda na tom području i da su u tome uspjela uz pomoć Republike Hrvatske. Da je Hrvatska pružila svestranu pomoć Bosni i Hercegovini, ali da ne može tolerirati da se znači sa tom pomoću muslimansko oružje usmjerava protiv hrvatskih snaga tamo. Hrvatska je ne samo zainteresirana zbog dijela hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nego i zbog geopolitičkih razloga, zbog povezanosti, životne povezanosti Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I prema tome ja se nadam da će gospodin Alija Izetbegović i drugi muslimanski prvaci naći razboritosti i trijeznosti da sjednu i da se dogovore sa predstavnicima hrvatskog naroda, kao i sa drugima. Hrvatsko područje može pružiti, može dati svoj prilog održanju Bosne i Hercegovine kao samostalne države, ali kao samostalne države jedino na osnovama triju konstitutivnih jedinica. U povodu napisa u nekim sredstvima priopćavanja da nas se priopćenjem za javnost oglasilo Hrvatsko vijeće obrane Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Hrvatske snage ustrojene u Hrvatsko vijeće obrane nisu napale muslimanske postrojbe, sela i gradove u srednjoj Bosni. Hrvatsko-muslimanske sukobe u Novom Travniku, Vitezu i Prozoru izazvale su muslimanske snage teritorijalne obrane sa znatnim brojem državljana islamskih zemalja mudžahedina, kojih je samo na području Novog Travnika oko 500. HVO upozorava da napad na Novi Travnik nije bio slučajan, jer su se tamo snage teritorijalne obrane koristile minobacačima i haubicama nepotrebnim na tom području daleko od crte sukoba s agresorom. Srpska strana zajedno s BiH kosovskim generalima želi etablirati takozvani muslimanski fundamentalizam, koji forsira godinama još od sukoba na Kosovu, te poticanjem sukoba HVO HOS izazvati krvoproliće među Hrvatima. Bojovnici HOS-a pristupili su HVO-u i bore se pod istim zapovjedništvom, a malobrojni HOS-ovci u Zenici prije su MOS, kaže se u priopćenju. U Prozoru, gradu sa 64% Hrvata, za koji neki mediji tvrde da je muslimanski, poginulo je na obje strane 14 osoba, a ne 200 muslimana. Jajce je otprilike podjednako napučeno i muslimanima i Hrvatima, a većina branitelja su Hrvati, kojih je 5 puta više poginulo u obrani grada od subraće muslimana. Izazvani sukobi u Srednjoj Bosni i muslimanske prepreke do 4 su dana zadržali pomoć Jajcu iz Hercegovine, kaže se u priopćenju ratnog odjela Hrvatskog vijeća obrane i dodaje kako je na velikom dijelu Bosne i Hercegovine koji drži HVO sačuvan nukleus države, te velikim žrtvama hrvatskog naroda spriječeno cijelo njezino pripojenje Velikoj Srbiji, odnosno SR Jugoslaviji. Hrvati u Bosni i Hercegovini neće nikada pristati na ponovni povratak u Jugoslaviju i borit će se protiv svih koji im silom nameću takvo rješenje. HVO je spreman na savez i suradnju s muslimanskim snagama onoliko koliko su one spremne na zajedničku i odlučnu borbu protiv srpskog agresora, navodi se uz ostalo u priopćenju Hrvatskog vijeća obrane Hrvatske zajednice Herceg-Bosne. Iz Jajca je evakuirano svo civilno pučanstvo, javlja Radio BiH. Isti izvor javlja da su hidrocentrale Jajce 1 i Jajce 2 uništene, kao i svi mostovi na rijeci Vrbas. Kolona prognanika iz Jajca kreće se kroz srednju Bosnu prema Tomislavgradu i zapadnoj Hercegovini. Kolona je duga 15 km. U Tomislavgrad već je stiglo 200 prognanika koji su zbrinuti. U Tomislavgradu mole da se dio prognanika propusti u Hrvatsku. Sjedinjene države traže prekid borbi oko Jajca. Vance i Owen i dalje osuđuju napade na izbjeglice. Posudili smo reportažu Dana Damona. In ones and twos, in bedraggled groups, thousands of refugees fleeing the fall of Jajce came down from the mountains. It had taken them 2 days to get this far. They could only travel safely at night and away from roads, they said, because Serb militias shot at them if they saw them. They escaped with only the few possessions they could carry, on mules, on farm carts. Some could only carry their children and nothing else. We've lost everything. We managed to get the 4 of us out with the clothes we're wearing, but everything else is back in Jajce. We'll never see any of it ever again. So sudden and huge was the flood of refugees
the newly arrived British protection contingent was asked to escort its first convoy more than a week early. 8 trucks set off at dawn in the first real test of the safety and practicality of the aid route across the mountains to the planned forward base in Vitez. Luckily, the weather was good, but even so, the grueling journey took its toll. The ambulance broke down and had to be towed most of the way. As night began to fall, with the British convoy still hours away, many of the refugees had arrived in Travnik, 5 miles from the front line. There was no accommodation, little help they could get. They would spend another night in the open. As the Serb offensive continues, many thousands more will be forced from their homes to walk the winter roads towards the British headquarters in Vitez. And that is now just a few miles from the front line. As Croat forces withdrew to set up new defensive positions, and with the likelihood that Travnik itself could fall soon, the collapse of Yaitse and the new refugee crisis leads to one inescapable conclusion. British troops could soon find themselves trying to protect aid distribution right in the battle zone, which would force an uncomfortable decision on the British government, either withdraw them or give them the freedom to intervene to stop the fighting. Dan Damon, Sky News. Mnogi kažu kako je padom Jajca definitivno pala Jugoslavija, jer je u Jajcu i nastala. Podsjetimo se povijesti toga grada. Stazama moga dječaštva, otkrićima prvih istina života i povijesti, mladalačke ljubavi i snova, gazi eto teška vojnička cipela do jučerašnjih susjeda i nazovi prijatelja. Vijesti za nevjericu, rušenja, paleži, ubojstva nemoćnih. I to u gradu junaku, povijesnom divu, znaku Bosne kao što je Dubrovnik Hrvatske, gradu pod zaštitom svijeta, dio je zajedničke baštine. Srednje mjesto donjih kraja, vladarsko obitelji Hrvatinića, stono mjesto posljednjeg bosanskog kralja Stjepana Tomaševića, u kojemu je pogubljen na Carevu polju. Jajce. Trajalo je u slobodi još 60 godina nakon pada Bosne. Hrvatinići ga proslaviše, Hrvoje Vukčić posebice koji svojom naočitošću i snagom zadivje Europu na viteškom turniru u Budimu, a koji hrvatsku kulturu obogati s Hrvojevim glagoljskim misalom i rukopisom Krstjanina Hvala pisanim bosančicom. Uostalom, svaka stopa tamo je povijest. Crkva Svetog Ive u Podmilači jedna od rijetkih sačuvanih srednjovjekovnih. Ruševine crkve Svete Marije s tornjem Svetog Luke, otkud su kosti, moći sveca prodane u Veneciju. Zanimljiva građevina stilske raznolikosti. Tu je i samostan, središte kulture s vrijednim knjigama i rukopisima, sačuvanim romanima Frante Kneževića, najboljeg Jukićeva učenika. Iz turskih vremena džamije Esme Sultana, Ibrahim Begova, Hadadan, Dizdareva, zatim Bibića kuća, Mulalića, Musafir Hana. Tu je već spomenuti dom Avnoja, ako nije srušen, bit će povijesnom činjenicom komunističke zablude o jugozajedništvu. Kratak pregled jasno otkriva da su povijest Jajca stvarale dvije konfesije, katoličanstvo i islam, Hrvati i muslimani. Pravoslavlje ulazi sada, javljaju rušeći, pa se nehotice sjećamo, osjećajući nemoć prognanih, ranjenih, ostarjelih i onemoćalih, parafraziranih stihova velikog hrvatskog pjesnika, rođenog Jajčanina Nikole Šopa, njegova obraćanja Isusu. Dugo ti šapućemo, žarko te prizivamo, a ti nevidljiv samo šutiš. I dok ta šutnja jeste kušnja, ostaje vjera u ponovni povratak, vjera u istinu i ljudsku pravdu. Ako svijet ne ostane gluh, kao što je ostao davne 1464. godine, kada je Stjepan Tomašević iz istog grada tražio pomoć. U Mostaru je jutros oglašena opća opasnost. Topništvom su napadani južni dijelovi grada. Ozlijeđenih nije bilo. I iz prozora, gdje je proteklih dana bilo dosta problema, javlja se Smiljko Šagolj. Vran planina između prozora i Tomislav grada jutros. Buljuci jesenje magle što miriše na zimu. I rijeke izbjeglica, naravno iz Jajca. Ovako na traktorima. Za volanom čak i djeca sa zavežljajima. Koliko ti je godina? A gdje ti je tata da ti moraš vozi traktor? Tata vozi kamion, jel? Koliko dugo već voziš? 3 dana i po noći. Jel vam ovo sin što vozi traktor? Jeste, oba sina. Zašto on vozi traktor? Pa nema ko drugi. Koliko mu je godina? 14. I sve ovako iz Jajca dijete vozi traktor? Ja računam do Zagreba da mogu da se vozi.
Nakon toga evo nas pred ščitom, tipična ramska slika. Blagdan je, nedjelja, svijet krenuo na svetu misu. Tu smo pred prozorom, pred iđem koji ovih dana ne silazi nakon sukoba muslimanskih i hrvatskih postrojbi sa stranica i svjetskog tiska. Službeno je saopćeno da je u redovima muslimana poginulo 11, a u redovima Hrvata 5 ljudi. Evo nas, štovani gledatelji, u samom prozoru. Nedjelja je, grad je izuzetno miran. Ljudi šetaju, a mnogi su otišli u crkvu na današnji blagdan da se poklone sjenima mrtvih. Strateški cilj muslimanskih fundamentalista je bio uzeti prozor sve komunikacije, hidroelektrane na Neretvi i tako slomiti kičmu Hrvatske zajednice Herceg-Bosne. To ko je kriv, to je trebalo i s naše strane i s njihove dogovoriti se fino i toga trebalo uhapsiti, a da se ovo ne radi. Za ovog napada muslimanskih fundamentalista stoji Kosovac Sefer Halilović i njegova kosovska bratija. Nas je svi uzbunilo. Tu smo komšije imali, jutro sam se s jednom muslimankom ljubila i plakala s njom. Eto, žao mi je u duši, kako mi je god žao moje kuće, tako mi je žao i njih. Mi moramo živjeti zajedno, bez obzira kako govori, šta govori. Svim muslimanima izbjeglim poručujemo da se vrate, svi oni koji nisu pokrvavili ruke, a oni koji su to učinili, za njih je zauvijek prozor izgubljen. Ostavljamo prozor, danas podvucimo miran grad. Kažu, takav će i u buduće ostati. U Zagrebu su se sastali predsjednici Hrvatske i Bosne i Hercegovine, dr. Franjo Tuđman i Alija Izetbegović. Priopćeno je kako su razmotreni provedba sporazuma o suradnji i prijateljstvu, stanovit broj aktualnih pitanja i osobito nesporazumi do kojih je došlo posljednjih dana. U priopćenju također stoji: Predsjednik Izetbegović obavijestio je predsjednika Tuđmana da će Bosna i Hercegovina u tijeku sljedećeg tjedna imenovati svoga ambasadora u Zagrebu i zatražiti pristanak. Treba osigurati što hitnije djelovanje ambasada dviju država i osnovati njihove službe kako bi one na sebe preuzele rješavanje brojnih pitanja u odnosima između dviju zemalja. Dvojica predsjednika jednodušno su zaključila da su posljednji sukobi između nekih jedinica armije BiH i postrojbi HVO-a štetni za daljnju borbu protiv zajedničkog agresora. Sukobe treba odmah prekinuti, a krivce smijeniti i kazniti. Osnovat će se zajedničke komisije koje će nepristrano utvrditi pojedinačnu odgovornost. Slični slučajevi će se ubuduće izbjeći uz ostalo i hitnim osnivanjem zajedničkog zapovjedništva oružanih snaga Bosne i Hercegovine, armije Bosne i Hercegovine i HVO-a. Borba protiv srpskih i crnogorskih ekstremnih snaga koje vode osvajački rat u Bosni i Hercegovini i koje potpomognute od Srbije, Crne Gore, žele izdvojiti područja nastanjena Srbima, ostaje nepromijenjeno opredjeljenje obiju strana. Izjava o ujedinjenju dijelova okupiranih područja Hrvatske i Bosne i Hercegovine, takozvane Republike Krajine i takozvane Republike Srpske, novi je akt agresije na suverene i međunarodno priznate države. On znači izravan akt zločina protiv mira i međunarodnog poretka, te načela o nepovredivosti granica. Predsjednici pozdravljaju odluke međunarodne zajednice o osnivanju komisija za otkrivanje i osudu ratnih zločina. Odmah će započeti s radom zajednički odbor za međudržavnu, a osobito vojnu suradnju, u kojoj su obje strane imenovale svoje predstavnike. Dvojica predsjednika u načelu podržavaju nacrt mogućeg ustavnog uređenja BiH, predloženo od Ženevske konferencije o bivšoj Jugoslaviji, s time da se u njemu pri izradi konačnog teksta trebaju osigurati legitimni interesi i jednak položaj muslimanskog i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Uložit će se maksimalni napori kako bi se u pronalaženju političkog rješenja za budućnost Bosne i Hercegovine uključili i legitimni predstavnici srpskog naroda. Predsjednik Izetbegović obavijestio je predsjednika Tuđmana o skoroj rekonstrukciji vlade BiH. Položaj predsjednika povjerit će se kandidatu kojeg predloži HDZ BiH. Predsjednik HDZ-a BiH, Mate Boban, izvijestio je sudionike sastanka da su predstavnici hrvatskog naroda u BiH predložili gospodina Miru Lasića kao svog predstavnika u predsjedništvu BiH. Poštovani gledatelji, dobra večer. Predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman primio danas bosansko-hercegovačko izaslanstvo koje je vodio predsjednik predsjedništva Alija Izetbegović.
Našem predsjedniku on je prenio svoje dojmove s konferencije u Carigradu i konferencije Organizacije islamskih država u Džedi glede zaustavljanja agresije i mogućeg izlaska iz bosansko-hercegovačke krize. Razgovaralo se i o trenutačnim prilikama u Bosni i Hercegovini, kao i o skorom sastanku u Ženevi u sklopu međunarodne konferencije o bivšoj Jugoslaviji, pri čemu će Hrvatska i BiH nastupiti zajednički s istovjetnim zahtjevima glede najvažnijih problema. Također je bilo riječi o svestvenoj suradnji dviju država u sklopu postojećih sporazuma, posebice preko novoimenovanih ambasadora koji će ovih dana stupiti na svoje dužnosti. Na mnogim bojištima u BiH nastavljaju se siloviti srpski napadi. Na Oraško-Šamačkom bojištu agresor je pokušao bezuspješni tenkovsko-pješački napad na cijeloj liniji obrane. Najžešći udar neprijatelja uslijedio iz pravca Obudovca Koštor i Luci iz letnice na Orašje. Nakon pokušaja artiljerijske pripreme napada, topništvo Hrvatskog vijeća obrane Bosanske Posavine žestoko i učinkovito je uzvratilo. Prema uhvaćenoj poruci, agresor je u pripremi za ispaljivanje ponovo imao rakete zemlja-zemlja, a na liniji obrane Orašja pokušaju upotrijebiti bojne otrove. Unatoč žestokim topničkim napadima na linije obrane i civilne objekte, agresorske postrojbe sastavljene od mobiliziranog ljudstva iz Srbije, jer lokalno stanovništvo se ne želi boriti, zbog stalnih poraza i efikasnosti boraca i artiljerije Hrvatskog vijeća obrane odbijaju naređenja za pokušaje napada. Linije obrane i dalje su čvrste i nepromijenjene, a u napadima osim materijalne štete nije bilo ozlijeđenih. Ovo je avion francuskog generala Filipa Moriona u trenutku jučerašnjeg uzlijetanja sa Sarajevskog aerodroma. Obratite pozornost na stražnji dio zrakoplova i metak koji se od njega odbija. Zrakoplov je pogođen s nekoliko metaka iz pješačkog oružja, nitko nije ozlijeđen, a francuski general i posada sretno su sletjeli u Zagreb. Zbog ovog je napada zapovjednik UNPROFOR-a general Satiš Nambiar suspendirao daljnje letove za Sarajevo idućih 48 sati. Na konferenciji za novinstvo u Beogradu Nambiar je rekao da zrakoplov nije pogođen u razmjeni vatre zaraćenih strana, već je nedvojbeno bio cilj napada. Već četvrti dan traje nemilosrdna bitka za sarajevsko naselje Otes. Tijekom cijelog dana srpske snage iz pravca Iliđe, odnosno Pejtona i Dogledu, uraganski uz potporu topništva napadaju sa 19 tenkova i oklopnih transportera i pješadijom, rušeći i palići sve pred sobom. Branitelji, prema informacijama prvog sarajevskog korpusa armije Bosne i Hercegovine, uzvraćaju topništvom svom silinom, uništivši jedan agresorski tank na samom ulazu u Otes. Puno je poginulih bojovnika i na jednoj i na drugoj strani. Borbe ne prestaju ni u prvim večernjim satima. Branitelji su travnika pomakli liniju sukoba na području Bijelog Bučija i time djelomično olakšali život u samom gradu. 3 ljudi poginulo, a više ranjeno u bombardiranju Bihaća. Međunarodni pres centar iz toga grada javlja kako postrojbe 101. bojne HVO-a uspješno čiste područje Duge Luke od ubačenih diverzantskih skupina. Jedna poginula i 5 teže ranjenih civilnih osoba rezultat je zločinačkog topničkog četničkog napada sinoć na Mostar. Po Mostaru se jednostavno tuklo iz svih raspoloživih oruđa. Mostar je danas bio razmjerno miran grad. Ljudi jutros raščišćavaju ruševine, razgledaju se zlodjela četnika. Strah me tu malo bebima, pa onda se bojim. Padaju granate i tako. Zločin, ovo je povijest upan Flaminije. Po gradu, po nevinim stanovništvu kuca. Nama ovo 7. Oko ispred vrtića i... Kao što vidite, četnici su i doslovno tukli da bi ubijali civile. Naše topništvo je tek nakon napada odgovorilo sinoć vatrom po Nevesinu. Zanimljivo je da je samo pola sata pred sinoćni četnički napad na Mostar u ovom gradu bio general Martinez, španski zapovjednik snaga UNPROFOR-a. Ljudi su ogorčeni inače na ponašanje UNPROFOR-a, koji uvijek, kao što vidite, prvi pobjegne iz grada. Naravno, nakon topničkog napada. I još nešto, danas je u Mostaru i službeno na konferenciji za tisak objelodanjeno da se UNPROFOR iz Nevesinja preselio u Međugorje. Baš hrabro. Danas je u Mostaru posebnu pozornost izazivala informacija da je uhićen pukovnik Jovo Divjak, zamjenik zapovjednika oružanih snaga Bosne i Hercegovine Sefera Halilovića, jedan od onih koji su nedavno označeni i kao pučisti u armiji Bosne i Hercegovine. Na redovnoj konferenciji za tisak glavnog stožera HVO-a zato je traženo objašnjenje, odnosno ocjena. Mislim da su to i još jedna potvrda da u armiji BiH nastoje riješiti tih kadrova, jugokomunističkih kadrova koji razbijaju obranu Bosne i Hercegovine i koji rade protiv zajedničkih zapovjedništava između armije Bosne i Hercegovine i HVO-a. Vekar je potom rekao da danas nije obavljena dogovorena razmjena zarobljenika kod Livna jer srpska strana nije opet ispoštovala dogovore. Na pitanje kada se očekuje razmjena, Vegar je rekao utorak ili srijedu.
Iako u svijetu rastu zahtjevi za vojnom intervencijom protiv Srba u Bosni, službeni London je protiv. Izabrani predsjednik Clinton u Americi već je istaknuo da će biti puno oštriji u provedbi zabrane srpskih letova nad Bosnom. Za par tjedana, pričaju veći vrapci u Briselu, NATO priprema provedbu te zabrane. Bivši predsjednik Reagan u Oxfordu je pozvao na intervenciju NATO-a. Moramo proširiti zaštitu NATO-a i na one koji žele biti dio našeg saveza, rekao je Reagan Englezima. Times javlja kako je šef britanske diplomacije Douglas Hurd spreman podržati takve akcije, no u okviru Ujedinjenih naroda. Blokada zračnog prostora Bosne uključila bi u krajnjem slučaju i bombardiranje srpskih aerodroma i rušenje njihovih zrakoplova. No to je samo puno priče. Miloševića ne zanima zračni prostor koliko kopneni koridori. Rumunji će pojačano nadgledati ovu granicu. Istodobno, pomorska je blokada na Jadranu oslabljena za nekoliko brodova. Sredinom prosinca ministri vanjskih poslova i predstavnici islamskih zemalja, nakon što istekne ultimatum Vijeću sigurnosti kojim islamske zemlje žele slobodan uvoz oružja u Bosnu, sastaju se u Ženevi. Taj skup trebao bi dakle povećati pritisak na Srbiju, no on i ne znači dogovor o vojnoj intervenciji, a bitna je, kažu, intervencija ne zračnih nego kopnenih snaga. Protiv toga je za sada Rusija te diplomacije zemalja koje na Balkanu imaju svoje plave kacige. Visoki komesar za izbjeglice brine se za sigurnost svoga osoblja u takvoj intervenciji. Različiti su planovi raznih stručnjaka. Pentagon je održao, kažu, i štabske vježbe, brojke potrebnih vojnika kreću se iznad 100.000. No, bez potpore Amerike i Georgea Busha nema nikakve intervencije, iako su je arapske zemlje spremne financirati. Za sada čini se da su članovi Vijeća sigurnosti podijeljeni u odlukama za ili protiv vojnih mjera. Nakon što se Europa povukla, a Amerika poremetila svojom tvrdoglavom politikom prema Srbiji ravnotežu u balkanskoj regiji, Ujedinjeni narodi gledaju što bi dalje. Neke islamske zemlje mogle bi pokušati solo akcije, no samo u dopremi hrane i oružja te u opskrbi gerile. Srpske prijetnje ratom na Kosovu i u Makedoniji nisu umanjene niti jednom akcijom Sjedinjenih država ili Ujedinjenih naroda. Poruke Georgea Busha zemljama regije ne vrijede. U tijeku je nova srbijanska ofenziva u Bosni. Srbija, prije nego dođe Clinton, dobija na vremenu, čisti i osvaja teritorij. The Republic of Bosnia and Herzegovina and the Republic of Croatia will jointly request the abrogation of the embargo on arms exports to the Republic of Bosnia and Herzegovina and the Republic of Croatia provided for by Resolution 713 of the UN Security Council. 5. The policy of protection of human rights will be promoted persistently and consistently in accordance with common and codified international law. War criminals shall be prosecuted and punished, in particular those found guilty of the crime of genocide. 51 of the Charter of UN, the attacked country, the attacked state, have right for collective defense and for self-defense. I said him that both these rights. U drugoj točci se također govori o tome da smo oba predsjednika suglasni da treba pronaći političko rješenje za prestanak rata u Bosni i Hercegovini, na taj način da se postigne sporazum između predstavnika triju naroda u Bosni i Hercegovini o političkom rješenju, o budućem ustrojstvu Bosne i Hercegovine kao zajednice triju konstitutivna naroda. Da, razgovarali smo o prekidu vatre, naravno, to je bila glavna tema. Yes, we have been talking on the issue of ceasefire. It was the main topic. Ali dogovorili smo da se započnu razgovori o demilitarizaciji Sarajeva i njegove okoline. We have agreed that the talks on demilitarization of Sarajevo and its surrounding start. Kao prvi korak ka obustavi vatre. As the first step for the ceasefire. Ova demilitarizacija grada obuhvatila bi otvaranje 2 koridora.
prema jugu i prema sjeveru. Demilitarization of the town would incorporate the two corridors, one toward the north, the other one toward the south. Ako ova akcija uspije, ako ova operacija uspije, ona bi bila nastavljena zatim sa demilitarizacijom na drugim vrućim tačkama. And if this action succeeds, then it will be continued with the similar action of demilitarization on the other hot points in Bosnia and Herzegovina. Dakle, politička saglasnost, mislim da o tome već postoji. Kad kažete da... Mislim da su se u principu saglasili, a danas treba da se obavi razgovor, konačni dogovor da se dovrši između generala Moriona, komandanta snaga UNPROFOR-a za grad Sarajevo i predstavnika srpskih snaga, predstavnika četnika, u stvari, četničkih snaga. Yes, I think in principle the agreement agrees, but actually today General Morion, the head commander of the sector Sarajevo, will have to talk to the representatives of the Karadzic forces. Očajničkom pokušaju da se nešto uradi, da bi se takav razvoj stvari na neki način zaustavio. Onda sam u ponoć zvao gospodina Tuđmana, dogovorio s njim sutra ujutro sastanak i putovao čitavu noć putovao u Zagreb, vidjeli smo se negdje izjutra, dogovorili smo neke stvari, ali stvari su već bile kasne. Nisu još ništa mogli da uradi. Dakle, pokušavali smo to je jedan, da kažem, jedan nažalost prvi slučaj gdje smo probali da učinimo nešto zajedno, pa to tu nije uspjelo jer je izgleda prekasno stiglo. Nadamo se da slična stvar neće se dogoditi više. Sada je Gradačac ponovo u kritičnoj situaciji. Pokušat ćemo da uradimo ovaj puta sa više uspjeha, da se spasi Gradačac, da se spasi Jajce. Spomenem samo ta dva kritična mjesta i naravno Oraš i Brčko. Gospodine predsjedniče, Emin Kregić, Novi Vjesnik, Zagreb. Pojava Vijeća muslimana Hercegovine ovdje prilično uzburkava duhove unutar. Ne mislimo da je to pravilno. Mislimo da se ne treba stvarati. Ali je na neki način ljudski pa i politički razumljiva reakcija na neke stvari koje se ovdje događaju. Pitanje nekakve granice. Šta je legitimno u aktivnosti Sarajeva, od nekih kadrovskih rješenja do toga da taj vrh malo priznao. Ja bio do Širokog Brijega dok svi Sudo. Gospodine predsjedniče Hrvatske televizije, možemo vas priupitati nešto? Ja ću imati kasnije jednu malu samo tako vremena. Ja ću vam odgovoriti samo na sam pitanje. Tamo u ovaj... Živ bio! Gledaj da nas ustani sama bije! Gledaj da nas ustani sama bije! Marija! Gledaj da nas ustani sama bije! Samo otkano! Svijeća muslimana! Gledaj da nas sama bije, Alija! Gledaj! Neka,
Skloni se malo. Ajmo malo tamo. pomaka u onome zbog čega ste i došli, praktično ono što visi stalno u zraku oko suradnje, bolje suradnje muslimana i Hrvata na prostoru Bosne i Hercegovine. Da. Ja mislim da ću ja trebati prvo napraviti jedan mali krug da bi mogao definitivno da odgovorim na to pitanje. Naime, ja ću malo proći Bosnom ovdje. Iako to nije baš preporučljivo, tako me upozoravaju moji da govorim kakve su mi namjere, ja konačno ne mogu da krijem, ja imam namjer obići Bosnu, da bi sebi dao prije svega odgovor na pitanje koje su mi postavili. Mada, jedan dio odgovora se već može dati. Naime, naše strateško opredjeljenje je saradnja muslimana i Hrvata na izgradnji budućnosti Bosne i Hercegovine. Naravno i Srba. Sa četnicima smo završili razgovor, ja mislim, zauvijek. I ranije nismo, naime, pitanje sa Srbima ćemo sarađivati u onolikoj mjeri i gradit ćemo u državu u onolikoj mjeri ukoliko tu nema četnika. Kad je počeo rat. Hoće li neko voditi ili očekujete od mene da danem neku izjavu i šta očekujete u stvari? Ako vi dozvoljavate pitanja, mi ćemo pitati, gospodine. Ja mislim da bi tako bilo bolje. Tako bilo bolje. Evo, izvolite, ja ću, samo da vidimo, ja sam kao uvijek u tajtnotu, stalno sam u tajtnotu i prema tome neću moći, ja mislim, duže od jedno 20 minuta, mislim da će biti dovoljno, jel da? Za 20 minuta se mora postaviti 20 pitanja, 10 sekundi pitanje, 20 sekundi ili 30 odgovor i minut možemo pitanje odgovor. Izvolite. Gospodine predsjedniče, Omer Vatrić, Radio BiH. Mostarci su vas dugo iščekivali svoje